Poštovani gospodine predsjedniče, državni tajniče, kolegice i kolege zastupnici. Obzirom da bi od mjeseca travnja ove godine dugogodišnji problem rješavanja šteta od divljači u prometu trebao biti, kao što je najavljeno, provediv i to na zadovoljavajući način, na temu Zakona o lovstvu danas u ime kluba IDS-a, PGS-a i RI-a u ovoj raspravi osvrnuti ću se ponajviše na drugi dugogodišnji problem, a to je rješavanje šteta od divljači na poljoprivrednim kulturama. Ovaj ozbiljan problem imaju i poljoprivrednici, i stočari, i lovačka društva. Obzirom da kao zastupnik dolazim iz 8. izborne jedinice, govoriti ću o problemu s kojim se susreću lovačka društva i u Istarskoj i u Primorsko-goranskoj županiji, a to su divlje svinje, čiji broj nekontrolirano raste, koje uništavaju poljoprivredne kulture, napadaju i stoku, što poljoprivrednicima i stočarima uzrokuje ogromne štete i velike financijske gubitke, dok problem rješavanja šteta od divljači lovačka društva sve više financijski, ali i na druge načine iscrpljuje. Stoga ukazujem na ovaj velik i ozbiljan problem, ponavljam, kojeg imaju i poljoprivrednici, i stočari, ali i lovačka društva, te naš klub očekuje da do drugog čitanja predlagatelj predloži održivi model koji podrazumijeva kvalitetno i dugoročno rješenje. Nastavno na ukazanu problematiku, konkretno člankom 66, propisuje se zabrana lova divljači u pojasu od 300 metara od granice naselja u nizini i prigorju, te 200 metara u brdsko-planinskim područjima. U ovoj raspravi moram reći kako će to biti prije svega direktni atak na općine i gradove, osobito ako na tim površinama budu morale sastaviti program zaštite divljači, kao i predvidjeti plaćanja štete. Ono što naš klub očekuje da od predlagača je da u suradnji, i to sa drugim resorima, taj problem još jedan put sagleda. Naš klub predlaže da to bude 100 metara, ali isto tako također držim da je potrebno konkretno u članku 6, točki 14, nedvojbeno jasno definirati pojam naselja i način utvrđivanja pojasa od ruba naselja. Nadalje, na ukazanu problematiku lovstva, i to konkretno na primjeru Istarskoj županiji, moram naglasiti kao lošu odredbu članka 30 ovog prijedloga, kojim se sredstva lovozakupnine, koje su prihod regionalnih jedinica lokalne samouprave, smanjuje sa sadašnjih 60 na 20%. Konkretno, to samo za Istarsku županiju znači smanjenje prihoda sa cirka 760 tisuća kuna na cirka 240 tisuća kuna godišnje, s tim da i dalje ostaju sve obaveze, ali prema ovom prijedlogu zakona propisuju se i nove. Smanjenje sredstava iz lovozakupnine županijama značiti će i smanjenje mogućnosti za financiranje razvojnih projekata i programa lovstva, među kojima su najznačajniji oni vezani za smanjenje i sprečavanje šteta od divljači u poljoprivredi. Naš klub predlaže i traži da se županijama ostavi mogućnost raspolaganja s ukupno 60% sredstava lovozakupnine, a sve zbog prethodno navedenih razloga. Obzirom na sve navedeno, naš je klub stava da je lovstvo, kao što sam i rekao, suočeno s dosta problema, koji se, nažalost, ovakvim prijedlogom zakona ne rješavaju. Nadam se da će predlagatelj do konačnog prijedloga prije svega sagledati težinu navedenih problema, prihvatiti naše sugestije, a sve radi pronalaženja modela i rješenja koji će na zadovoljavajući način riješiti one ponajviše veće probleme s kojima se lovstvo u Hrvatskoj susreće. Hvala.